S dugogodišnjim stažom u pivovari stoje na ulazu tvrtke za minimalac, a na njihova su radna mjesta zaposleni drugi iz drugih društava na određeno vrijeme. Moguće samo u Hrvatskoj, kažu ogorčeni pivarci, kojima je uprava unatoč važećim ugovorima o radu zabranila ulazak u tvrtku. Oni tvrde da po ovoj odluci mi smo neraspoređeni radnici i nismo obvezni dolaziti raditi. Ja odgovorno tvrdim da obveza ne dolaziti raditi može biti i da mogu i da ne moram doći raditi, a zabrana je izričita zabrana, znači da mi se brani da uđem u firmu. Nema znači istu težinu zabrana i obveza. Ovo što rade nije normalno, kažu zaposlenici, pitajući se ako je sve po zakonu, kako tvrde u upravi, zašto je spisak radnika kojima se zabranjuje ulazak u tvrtku dostavljen samo portirima, a ne i svima ostalima. I u sindikatu odluku uprave smatraju apsolutno nezakonitom. Nigdje ne postoji mogućnost u zakonu da radnici koji imaju ugovore na neodređeno vrijeme i svoja radna mjesta budu upućeni na čekanje, a da u isto vrijeme na tim radnim mjestima rade radnici iz drugih tvrtki koji imaju ugovore na određeno vrijeme. Iz uprave pivovare nema odgovora na novonastalu situaciju. U odluci koju su dobili radnici piše kako poslodavac, uvažavajući socijalni status radnika i gospodarsku krizu, nije neraspoređenim radnicima izrekao redovite otkaze kao višku radnika, već ih zadržava u daljnjem radnom odnosu uz minimalnu plaću, te da će tu obvezu zadržati do kraja godine. Ovo je samo čista manipulacija poslodavca, da li vlasnika, kojim mi sami još ne znamo koji je, točno, jel? Ali čista manipulacija ljudima, znači jednostavno riješi se broja ljudi, članova sindikata i onda s tim što je problem, jer je osnovana druga firma gdje se ljudi prebacaju i to je glavni uvjet bio da ljudi ostanu raditi, znači tu je neka vrsta ucjene. Nastavak je to po svemu sudeći prijepora koji između većeg dijela takozvanih starih radnika pivovare i menadžmenta tvrtke traje već dulji niz godina. Radnici ovaj put upiru prstom u Ivana Komaka, ranije većinskog vlasnika za kojeg i dalje kažu da povlači sve konce. Sada ih je, kažu, proširio i na pravosuđe jer se postupci koji se vode na osječkim sudovima u sporovima vezanim za osječku pivovaru otežu. Čerka i zet od sudaca županijskog suda to rade, znajući da je to nezakonito, nadajući se da će to njihovi punac i otac amenovati na županijskom sudu. Znači, radi se o korupciji i tu korupciju smo mi prijavili i državnom i USKOK-u i podnijeli smo predstavku Ministarstvu pravosuđa i bili smo u Ministarstvu pravosuđa i mi se nadamo da će tu korupciju te državne institucije riješiti, da će već jednom početi funkcionirati pravna država. Ukoliko uprava ne odustane od najavljene odluke, radničko će vijeće najprije uputiti zahtjev za zaštitu prava radnika, nakon toga podići i novu sudsku tužbu.